Naši su otoci prepuni različitih zanimljivosti, nekih vidljivih, a nekih i ne. Tako se na Dugome otoku sakrila strašna peć. Spilja odavno poznata po tome što su je još početkom prošloga stoljeća posjećivali znatiželjni turisti i posjetitelji. I premda je u međuvremenu zaboravljena, nedavno su ponovno utvrđeni prilazni putevi i ulaz u nju, pa će iduće turističke sezone spremno dočekati nove goste. Na tek 100 metara od mora i uzvisini od 70 metara nadmorske visine smjestila se strašna peć. Spilja je poznata od davnina, no u široj je javnosti postala poznatija 1898. godine, kada su objavljeni i prvi tekstovi u tadašnjem tisku. 2 godine kasnije, Zadarsko planinarsko i turističko društvo Liburnija, u slopu kojeg je djelovao i speleološki odsjek, organizira i prvi službeni posjet spilji koju zatim u dogovoru s mještanima Savra uzimaju pod svoju skrb. Tada je prvi put istražena i turistički uređena. Vijest o zadivljujućim ljepotama strašne peći, koju opisuju kao divlju i romantičnu, brzo se proširila. Početkom prošlog stoljeća počeli su stizati i prvi turisti, a 1904. godine u posjet je stigao i car Franjo Josip, koji je tom prigodom i donirao novac za kupnju željeznih vrata, fenjera i uređenje staze prema moru. Što je vrlo bitno napomenuti kad je u pitanju ova špilja, to je dakle među prvim speleološkim objektima uređenim na području Republike Hrvatske, a prvi je turistički objekt na širem Zadarskom arhipelagu. Vjerujem, što je rano za očekivati, da će ona ponovno biti značajan subjekt turističke politike otoka. Upravo želja da ljepote spilje Dugog otoka približi javnosti i ponovno je turistički oživi, potaknula je Vladimira Šarunića, pokretača cijele akcije, da krene u projekt ponovnog uređenja i otvaranja strašne peći. U prvom redu ja sam ljubitelj prirode, a poglavito špilje i speleologije, i onda me ponukalo da je u prvom redu zaštitim, a zatim da se ona turistički uredi i da stvorimo pretpostavke, mogućnost svim zainteresiranima da se uvjere u opojnu ljepotu špilje i harmoniju stvaranja prirode. Prvi put sam posjetio ovu špilju kao 10-godišnji dječak i bio sam stvarno zadivljen s tom ljepotom i uvijek sam želio to nekako približiti javnosti, da se ona eksponira, jer je gotovo cijelo stoljeće je bila, praktički cijelo stoljeće je bila u zaboravu. Uređujući spilju, speleolozi vode računa o budućoj sigurnosti posjetitelja, istodobno pazeći i na to da se ni na koji način ne naruši sklad oblika koje je priroda stvarala desecima tisuća godina. Uređivao sam ono stilu kako sam znao i do sada, znači u ekološkom prvenstveno, tako da vi vidite da u ovoj špilji nema svjetla električnog i dreće topla rasvjeta grijati ovu špilju, nego će se ulaziti na nju sa eko bakljama, to jest baklje sa halogenim lampama i akumulatorima koje će ljudi posjetitelji samo s njima proći, ući unutra i izići van da ne naruše sklad te tame i da ne naruše prvenstveno i ne uznemire šišmiše koji žive unutra. Uređuje se tek jedan dostupan dio, a koliko je to u odnosu na cijelu spilju ne može se reći jer velik dio još uvijek nije istražen. Prema nekim saznanjima dio strašne peći nastavlja put i pod morem. Vjerujemo, kako smo čuli, da ima na kilometar i nešto do voda jedna podna špilja na dubini od 20 metara koja ima puna je ukrasa. E, tu ima i stalagmita, i stalaktita, i stupova, i fantastičnih formacija, vidite saljeva, jedni podsjećaju na ruku, na prst, na palmu, na niz obličja, torzo čovjeka, tako čovjek koji ima i malo mašte, može se dočarati jedan čitav svijet iz bajke. Tako će putnici, namjernici, turisti i nautičari na Dugom otoku od sada, osim u ljepotama otoka i mora, uvala i litica nad njima, te u bližnjem parku prirode Telašcica i nacionalnom parku Kornati, moći zakoračiti i u skrivenu otočnu avanturu. A možda i korak dalje u bajku u kojoj pod lomom svjetlosti koja dopire kroz pukotine spilje svatko može vidjeti baš ono što bi želio.